Pozdrav svima! Baš kao što je otkrio najveće i najstarije svjetske piramide, za koje su stručnjaci odavno dokazali da ne postoje, pogledajte prošli video, tako je Semir Osmanagić otkrio i prahistorijske podzemne tunele za koje lokalno stanovništvo generacijama zna i naziva ih pećine. Dolazim kod vas pećinu ja stalno. U tunele? U tunele. Nećemo pećinu. I ja sam ti hoćela da vadim nalaz. Ja. Sutra kontrola. Onda rekao danas u pećinu, onda sutra vadim svakako nalaz. U tunele ravne. Ma ja u Nema pećine. Ma to je meni pećina, zato ništa. sam to provlačila. Pusti to. Zato sam to provlačila. Pećina je prirodna, tuneli su vještački napravljeni. Tu ti je bila prava pećina, ja ulazila, bilo ovako lično jezero. To kad je bilo, a onda smo međuvremenu vidjeli ste, očitali smo prolazi, suhozidovi i tako. Međutim, mnogo veći problem je što Semir Osmanagić tim tunelima, nekadašnjim rudnicima, daje ljekovita svojstva, ulazeći pri tome duboko u područje nadriliječništva, budući da za to niti ima stručnu spremu, niti je registriran za tu vrstu djelatnosti. A da ne spominjem pri tome njegove izjave u centralnom dnevniku Face televizije kako ima lijek protiv koronavirusa, video koji je ostvario 1,6 milijuna pregleda. Mi u Visokomu imamo 2 lijeka za koronu. Prvi je ono što ti kažeš da nema neprijatelja. Ima. Neprijatelj su negativni ioni. Dakle, ovdje sad ekskluzivno objavljujemo kako čistiti organizam od virusa. Iako Semir povremeno zna kazati da se on ne bavi liječenjem, da ne daje zdravstvene garancije, te da ne poziva ljude da se liječe u Visokom. Ali vi nikada niste čuli da mi iz naše fundacije Arheološki park Bosanska piramida Sunca ljude pozivamo da se liječe u Visokom. Vi nikada niste čuli da mi dajemo zdravstvene garancije. U istom tom videu s razlikom od nepune 3 minute kaže kako je dokazao da ljudi kod njega liječe najrazličitije bolesti. I četvrti, svakako najuvjerljiviji primjer su naši tuneli ravne, gdje smo kroz 15 godina posmatranja, kroz naša svjedočanstva koje često snimamo, dokazali ne samo da ljudi liječe kod nas gripu, da liječe prehladu, da liječe infekcije, da liječe sinusne upale, već da prisustvo negativnih iona u kombinaciji sa energijama piramida stvaraju unikatne, jedinstvene uslove na planeti gdje dolazi do znatnog poboljšanja zdravstvenog stanja bez obzira koji zdravstveni poremećaj ili debalans imate. I to se odnosi ne samo na fizički aspekt, već i na mentalni aspekt. Budući da su kojekakva svjedočenja pretežiti sadržaj njegovog kanala s vrlo eksplicitnom porukom poziva na liječenje, mislim da je krajnje vrijeme da se struka i zakonodavstvo, odnosno inspektorat, ukoliko takvo što u Bosni i Hercegovini postoji, pozabave ovim aspektom Semirovog djelovanja. Ili, ako neće oni, onda novinari koji će ih potaknuti na rad. Jer pazite, ovdje se više ne radi o arheološkim, geološkim ili povijesnim pitanjima, iako sramotiti i to područje pred cijelim svijetom nikako ne smije biti dopustivo. Ovdje se radi o zdravstvenim pitanjima i obmanjivati ljude liječenjem negativnim ionima i energijom bosanskih piramida i pri tome zarađivati ne može i ne smije biti dopustivo. Za piramidu sam čula kad sam ukucala na internet liječenje u piramidama i tu sam otkrila tunel ravne. Dobro. Kakav ste problem imali? Šta ste? Imam veliki tumor u stomaku. Hvala. Najljepše, šta biste drugim ljudima preporučili? Apsolutno da dolaze ovdje na liječenje. Što se zarađivanja kojeg sam spomenuo tiče, Semir u svojim videima često navodi kako nema nikakvu pomoć od vlasti, kako sve nudi besplatno, pa je čak i supscribanje na njegov kanal besplatno. Ulazak je besplatan, parking je besplatan, sve instalacije su besplatne. Napravili smo divnu
stazu kroz Četinarsku šumu za jačanje imuniteta i šetnja stazom je besplatna. Naravno, mi ulažemo ogromne sume novca da sve ovo održavamo, pravimo, a bez i jedne marke, odnosno eura pomoći od različitih nivoa države ovdje u Bosni i Hercegovini. Pokazujemo da postoje drugačiji koncepti u životu, ne samo trka za novcem, već da mi sve što radimo, radimo isključivo u interesu čovječanstva. Pozivam vas da pritisnete ovo dugme subscribe, odnosno da se pretplatite na naš YouTube TV kanal, što je također besplatno. Međutim, kada dođemo na lice mjesta, susrešćemo se s cjenikom, kojeg srećom možemo pronaći i na njegovim stranicama, a u kojem stoji da je ulaz u tunele Ravne za strane državljane, na primjer za odraslu osobu iz Srbije ili Hrvatske, čak 10 eura. A u ponudi je i organizirana posjeta lokacije s pogledom na sjevernu stranu piramide Sunca, zatim posjet sjeverne strane piramide Sunca. Zašto sjeverne strane? Pogledajte u 4. dijelu ovoga serijala. Pa piramide Mjeseca, muzeja, fondacije, a ukoliko se uključi i liječilišni aspekt, dolazimo do cijene od 35 eura po osobi. Za samo 25 eura možete dobiti i mjerenje vaše aure, a tu su dakako i Semirove knjige, suveniri, energetsko kamenje i naravno energetska voda iz piramida. To nije ona s kojom kada se umiješ sve bolesti nestaju, ta će tek doći. Dakle, daleko od toga da je sve besplatno. Međutim, naplaćivanje ljekovitih, u navodnicima, tunela Ravne, praktički naplaćivanje zraka obogaćenog negativnim ionima koji će očistiti naš organizam, nije ništa drugo nego nadriliječništvo. U nastavku ću pokazati vrhunac jednog takvog posjeta, polaganje ruku iznad megalita, prilikom čega bi trebala strujati valjda iscjeljujuća regenerativna energija ovog ogromnog prahistorijskog kompleksa pogonjenog energijom bosanskih piramida. Sada ćemo raditi jedan eksperiment. Protrljajte ruke ovako. Postavite ih 10 cm iznad bloka s tim da ne dodirujete koljena. Dakle, ovako. Ali mora biti tišina. Polako jednu ruku možete pomirati gore dolje. Ili u krug. Skoncentrišite se na to što ćete osjetiti u prstima i dlanovima. Ono što se može osjetiti, jesu kao neki blagi trnci vibracije. Hladnoća ili toplota, jer nismo svi isti. Kada pomjerate ruku gore dolje kao neki pritisak ili povjetarac kako vam prolazi kroz prst. Ovi koji su radili eksperiment, samo neka ustupi mjesto ovim drugim. Iako u ovoj grupi nitko ništa nije osjetio, gospodin koji je rekao evo ga par sekundi kasnije se nasmijao, a osim toga vlasnik ovog videa mi je potvrdio da u ovoj grupi nitko ništa posebno nije osjetio. Dakle, usprkos tome postojala je realna opasnost da netko nešto ipak osjeti. Naime, ne znam jeste li primijetili kako je vodič najprije zatražio od prisutnih da protrljaju dlanove. Trljanjem su podraženi živčani završeci kojih uz lice upravo najviše ima u dlanovima i jagodicama prstiju. Područje oko usta i dlanovi imaju daleko najveću projekciju na somatosenzornom i motornom dijelu kore velikoga mozga, pa su kao takvi najsenzitivniji. Nakon trljanja zaista se mogu doživjeti taktilne senzacije koje će dakako pogrešno biti pripisane energiji megalita. To je stari trik srednjovjekovnih uličnih šarlatana. A nakon toga je rečeno prisutnima da se usredotoče na ono što će osjetiti u dlanovima, što je dodatan trik
povećanja vjerojatnosti doživljavanja nečega čega nema. Pogledajmo još jednom. Sada ćemo raditi jedan eksperiment. Protrljajte ruke ovako. Postavite 10 cm iznad bloka s tim da ne dodirujete kolje. Ali mora biti tišina. Polako jednu ruku možete pomirati gore dolje. Ili u krug. Skoncentrišite se na to što ćete osjetiti u prstima i dlanovima. Ono što se može osjetiti, jesu kao neki blagi trnci vibracije. Hladnoća ili toplota, jer nismo svi isti. Kada pomjerate ruku gore dolje kao neki pritisak ili povjetarac kako vam prolazi kroz prste. Ovi koji su radili eksperiment, samo neka ustupi mjesto ovim drugim. Vidjeli smo ranije kako svemir u ponudi ima i mjerenje aure. U drugom dijelu ovoga serijala pokazao sam kako funkcionira svemirovo mjerenje životne ili orgonske energije. Kada mjeri drugome, uređaj stavi na stol, a kada mjeri sebi, drži ga u ruci, utječući time na električni kapacitet. Pogledajmo to na još jednom primjeru. A recimo stavi na taj plavi. Evo vidiš, tebi je oko 75%. To je dobro, to je prosječno. Evo meni je, na primjer, šta ću pokazati, evo meni je oko 95%. Što znači da, doduše ja sam stalno pod utjecajem energije piramida u Bosni, zbog toga je veći nivo životne energije. Tako da kada zbrojim i oduzmem sve ove jeftine svemirove trikove, posebno uzimajući u obzir prošli video, kao i pretprošli, iz kojih je evidentno da svemir nema nikakvih problema s falsificiranjem rezultata, dolazim do zaključka da je sva ova priča oko bosanskih piramida jedna nevjerojatna prijevara i šarlatanstvo za koje ne mogu vjerovati da se događa u 21. stoljeću. Jer onda to nije samo svemirova sramota. To je također i, budući da vlasti tako što dozvoljavaju, nacionalna sramota. Ali istražit ću još. Do tada, srdačan pozdrav.